Grčki mitovi Robert Graves Hvatanje Kerbera Heraklov posljednji i najteži zadatak beše da dovede psa Kerbera iz Tartara. On najpre ode u Eleusinu gdje je zatražio da učestvuje u misterijama i da ponese mirtin venac. Docnije svaki viđeni Grk mogao da bude posvećen u Eleusini, ali kako su u Heraklovo vreme na ovo imali pravo samo Atenjani, te se i predloži da Herakla uspoji neki pilije. Pilije to i učini, pa Herakla prvo očistiše od krvi zbog ubistva Kentaura, pošto niko okrvavljenih ruku nije mogao da prisustuje misterijama. Herakla dostojno uvede Orfejev sin Musaj, a Tesej mu je bio kum. Međutim, Eumolb, osnivač velikih misterija, odredio je da se nijednom strancu ne dopusti da učestvuje u misterijama. Zato Eleusinci, sumnjajući da je to što ga je Pilije usvojio dovoljno da ga kvalifikuje kao Atenjanina, ustanovi manje misterije u njegovu čast i tako mu ne odrekoše molbu. Drugi kažu da ga je sama Demetra udostojila time, što je tom prilikom osnovala manje misterije. Svake godine održavalo se dve svetkovine eleusinskih misterija, veće u čast Demetre i Kore i manje misterije samo u korinu čast. Te manje misterije su priprema za veće i predstavljaju dramsko podsjećanje na Dionisovu sudbinu, a izvode ga eleusinci u Agraji na reci Ilis meseca Antestoriona. Osnovni obred je prinošenje krmače na žrtvu koju posvećeni najpre pere u reci, kantaru, a same učesnike zatim čisti od greha, sveštenik koji se zove Hidran. Učesnici malih misterija moraju čekati najmanje godinu dana pre nego što mogu učestvovati u velikim misterijama koje se održavale u samoj Eleusini meseca Bojdromiona. Svaki učesnik je prethodno morao da položi zakletvu pod mistagogom da će čuvati tajnu. U vremenu nisu smeli da ulaze u Demetrino svetilište i morali su da čekaju predvorju dokle god traje svečanost. Ovako očišćen i pripremljen Heraklej sišao u tartar sa lakonskog tajnara ili neki kažu na polu u blizini Herakleje na Crvenom moru, gdje se u velikoj dubini još naziru tragovi njegovog silaska. Atena i Hermes mu bili vodiči, jer je Atena uvek hitala da ga uteši kad bi iscrpen izvođenjem svojih dela pao u čajanje i prizivao Zeusa. Preplašen Heraklovim mrkim pogledom, Haron ga preveze preko reke bez oklevanja, za kaznu zbog toga izuzetka Hadije Harona godinu dana držao u okovima. Kad se Herakle iz trošne barke iskrcao na obalu, svi se duhovi razbežaše, osim Melegara i Meduse Gorgone. Ugledavši Medusu, on izvuče mač, ali ga Hermes ubiri da je to samo priviđenje, a kad je uperio strelu na Meleagara, koji je nosio svetlo oružje, Meleagar poče da se smeje. Ne moraš se bojati mrtvih, reče on, te malo prijateljski proćaskaše, a Herakle na kraju ponudi da se oženi Melagarovom sestrom Dejaneirom. U blizini vratnica Tartara Herakle nađe svoje prijatelje Teseja i Peiritroja, pričušćene za svirepe stolice pa oslobedi Teseja, ali morade da ostavi peritoja, Zatim je pomerio kamen kojim je Demetra zarobila Askalafa. Pošto je hteo da o dobrovolji duhove priklanjajućim krv, on zakla jedno grlo iz sadvog stada. Čuvar stada Menoit ili Menoitije, Keutinemov sin, izazva ga na rvanje, ali ga Herakle dohvati oko pasa i polomi mu rebra. Na to se umeša Persefona, koja je pošla iz dvorca da pozdravi Herakla kao brata i zamoli ga da Menoitiju poštedi život. Kad je Herakle od Hada zatražio Kerbera, Ovaj stojeći pored svoje žene odgovori nabusito, on je tvoj ako ga savladaš bez batine i strele. Herakle nađe psa na lancu pored kapija Aherona i smelo ga ščepa za gušu iz koje izroniše tri glave sa grivama od zmija. Čupavi rep se podiže na udarac ali Herakle zaštićen lavljom kožom ne popusti svoj stisat god Kerber nekloni gušeći se. Na povratku iz Tartara Herakle oplete sebi venac od rastinja koje je had posadio u jelisejskim poljima kao uspomenu na svoju ljubavnicu divnu nimfu Leuku. Spoljni listovi ovog venca ostadoše crni jer je to boja podzemnog sveta, ali oni oko Heraklova čela izbledeše u srebrnu belu boju od njegovog božanskog znoja. Otada je bela topola njemu posvećena a boja njenog lišća podsjeća da je Herakle delao u oba sveta. Uz pomoć Atene Herakle ponovo pređe reku Stig, a zatim pola noseći, a pola vukoći dovede Kerbera da ponora u blizini Trojzena, kroz koji je Dioni isproveo svoju majku Semelu. U hramu Artemide spasiteljke, koji je podigao Tesej na ulazu u Pukotinu, nalaze se oltari posvećeni podzemnim božanstvima. U trojzinu se nalazi izvor koji je otkrio Herakle i koji nosi njegovo ime, a može se vidjeti u blizini ranijeg Hipolitovog dvora. Prema drugoj priči Herakle je vukao Kerbera vezanog lancem uz podzemnu stazu što vodi u mračnu pećnu Akon u blizini Marijadine na Crnom moru. Kerber se opirao, odvraćajući oči od svetlosti dana, i besno lajao na sva svoja usta dok su bale koje su padale na zelena polja rađale otrovnu biljku ako nitu, jedič, koja se još zove i Hekateija zato što je Hekata prva počela da je upotrebljava. Postoji još jedna priča po kojoj se Hrakle vratio na gornji svet preko Tajnara, čuvenog po pećini sličnoj hramu u kojem se nalazi lik Poseidona, ali ako je ikada put odatle vodio u podzemlje, onda je od tada bio zatvoren. Najzad neki kažu da se on pojavio sa zemljišta Zeusa Lafastijskog na planini Lafastiji, gdje postoji lik svetlookog Herakla. Ipak, svi se slažu bar u tome da je Herakle doveo Kerbera Euristeju u Mikenu, a ovaj mu je prinoseći žrtve pružio robovski deo, ostavivši najbolje komade za svoje rođake i da je Herakle tada u pravednom gnevu ubio eurosteva tri sina, Parimeda, Euribija i Euripila. Osim jediča, Herakle otkriju i ovo lekovito bilje, divlji mažuran, siderski divlji mažuran tanke stabljike i crvenog cveta i lišća kao u korijandera raste pored jezera i reka, izvrstajen lek za sve rane nastale od gvožđa, zatim buniku i hiocisijam koja izaziva vrtoglavicu ili ludilo. Nimfin mažuran ima koren kao mali štap, a zove se tako po izvestnoj nimfi koju je Herakle napustio, a ona umrla od ljubomore. Ima moć da učni muškarce polno nemoćnim što traje 12 dana. Ovaj mit izgleda da je izveden iz jedne ikone koja je prikazivala Herakla kako silazi u Tartar. Tu ga pozdravlja boginja mrtvih Hekata u obličju troglavog čudovišta, a verovatno da tri njene glave predstavljaju godišnja doba i odvidi ga u Jelisejska polja pošto mu je darivala zlatne jabuke. Kerber je u stvari vodio Herakla, a ne Herakle njega. Prema tome, ova verzija je logičan rezultat njegovog uzdizanja do božanstva. Heroj mora da probavi podzemlju, ali čim postane bog, on se vraća i vodi sa sobom i svog tamničara. Šta više, kad se heroj pretvara u boga, u društvu koje je ranije obožavalo samo boginju, onda on prkosi drevnom običaju i odbija da umre u njenu čast. Zato je posjedovanje zlatnog psa bio dokaz suvereniteta velikih kraljeva i njihovog oslobođenja od počinjenosti matriarhatu. Menojiti prisustvo u Tartaru i Heraklova krađa Hadove stoke ukazuju da je deseto delo samo jedna verzija 12. pohara pakla, sudeći po odgovarajućem velskom mitu Menojit je votac čije ime namjerno izostavljeno bio je bog Bran ili Foronej, ili kron, što se poklapa sa desetim delom. Veće eleusinske misterije su kretskog porekla, a održavale se u Bojdromionu, koji je na kreti bio prvi mjesec u godini, otprilike septembar, a nazvan je tako kako misli Plutarh u spomen na Tesajevu pobedu nad Amazonkama, a ona je opet označavala njegovu prevlast nad matriarchalnim poredkom. Prvobitno su misterije bile pripremanje svetog kralja u vreme jesenje ravnodnevnice za blisku smrt koja će ga snaći usred zime, odatle i mirtin venac, ta priberma se sastojala u tome što bi svetog kralja obeveštavali šta ga čeka u donjem svetu i to u obliku svete drame. Pošto je preknuto žrtvovanje muškaraca, kraljeva, što je bilo obilježje matriarhata, misterije su bile dostupne svakom ko se smatrao dostojnim da bude uveden, tako je i u Egiptu knjiga smrti davala slične savete i svaki čovjek od ugleda mogao je postati Oziris pod uslovom da se očisti od svega nečistivog i podvrgne lažnoj smrti. U Eleusini je Oziris povistovećen sa Dionisom. Lišće bele topole je sumerski simbol preporoda, a u kalendaru drveća je Bela Topola predstavljala jesenju ravnodnevnicu. Manje misterije koje su postale pripreme za veće, izgleda da su bile sasvim nezavisan pelaški prazni koji se također zasnivao na nadanju u rođenje i praznovao se rano u februaru kad list drveće, što označava i samo ime meseca, Antesterion. Pošto je Dionis bio poistovećen sa Ozirisom, Semela je morala biti iz zida, a mi znamo da nije u ziri spasa u izidu iz, iz podzemlja, već ona njega. Zato ikona u Trojzinu prikazuje Semelu kako izvodi Dionisa na gornji svet. Boginja koja je na sličan način vodila Herakla je opet Izida. zida. Opis kako Herakle izbavlja Alkestidu, verovatno izveden sa iste ikone, ona vodi njega, a ne on nju. Interesantna varijanta je i Heraklov izlazak na gornji svet na gori Lafistiji. Na njenom vrhu nema nikakve pećne, a mit se mora biti odnosi na smrt i vaskrsenje svetog kralja, tamošnji obred koji je doprinao da se stvori legenda o zlatnom runu. Jedič, otrov koji paralizuje, upotrebljavale su tesalijske veštice spravljajući napitak za letenje, ruke i noge bi im se oduzele, a obuzimao ih je osjećaj da se odvajaju od zemlje. Ali pošto jedič bio i lek protiv groznice, Herakle koji je oterao ptice sa stimfala postale čuven po tome što ga je otkrio. Opsivanje Heraklovih dela dosta se razlike kod raznih mitografa. Diodor sa Sicilije i Higin ređaju 12 dela istim redom kao i Apolodor, osim što obojica stavljaju četvrto ispred 3. i šesto ispred petog, Djedor stavlja još i dvanesto ispred 11. Gotovo svi mitografi slažu se da je ubijanje nemeskog glava prvo delo, ali u higinovom redosledu pre svih 12 heraklovih dela koja mu je odredio Euristej opisano je davljenje zmija. Na jednom mestu Diodor vezuje ubistvo Anteja i Buserida sa desetim delom, a na drugom mestu sa jedanestim. I dok neki pisci Heraklov put sa argonautima stavljaju u doba njegove mladosti, drugi stavljaju ovi doživljaj posle četvrtog dela, a neki opet posle osmog, ali ima ih koji drže da je obavio deveto i dvanesto delo i slomio rogove oba bika pre nego što je otplovio sa argonautima, neki opet osporavaju da je uopšte plovio sa argonautima na osnovu činjenice da je bio sluga kraljice Omfale. Prema likofrontu, Herakle je uveden u eleusinske misterije pre nego što je krenuo da izvrši deveto delo, ali Filohor kaže da ga je posvetio Tesej, a da je Herakle Teseja spasao iz Tartara kad je obavljao dvanesto delo. Po Pausaniji, Tese imao samo 7 godina kada je Herakle došao u Trojzen, odeven u lavlju kožu, a Tese je očistio prevlaku od štetočina na prolazu za Atenu u vreme kada je Herakle služio omfalu. Eoripet veruje da se Herakle tukao sa arejevim sinom Kiknom prije nego što se uputio da izbrši osmo delo. A propert je da je on već bio pohodio Tartar kad je ubio Kaka. Ovidije tvrdi pak da Herakle nije ubio Heirona vršeći četvrto delo, nego da je Heiron slučajno umro u vreme kad je Herakle već završavao svoja dela. Albrik ovako ređa 12 dela objašnjavajući ih alegorički. Poraz Kentaura na svadbi, ubistvo lava, izbavljenje Alkestide iz Tartara i okivanje Kerbera, otimanje jabuka od Hesperida, uništenje Hidre, Rvanje sa Ahelojem, ubijanje kaka, otmica diomedovih kobila, poras antaja, hvatanje vepra, krađa gerionovog stada, držanje nebeskog svoda. Razna dela i uzgredni Heraklovi podvizi predstavljeni su na Apolonovom tronu u Amikli i na bronzanom čivotu Atene na Spartanskom Akropolju. Praksitelove zabatne skulpture na Heraklovom čivotu u Tebi prikazuju većinu od 12 Heraklovih dela, ali među njima nema stimfalskih ptica, a rvanje sa antejem zamenjeno je čišćenjem augejevih štala. Očigledna želja da se toliko gradova poveže sa Heraklovim delima govori da se na velikom prostranstvu izvodio manje više sličan ritual Vereničkih zadataka koji su pretodili krunisanju.